Radnice Splitskoga uzora nastavljaju bitku za svoja radnička prava. Za trenutnu situaciju u uzoru, kako tvrdi sindikalna povjerenica Ljiljana Šučur, nije kriva ni kriza ni recesija, nego Bruno Orešar, koji, kako kaže, planski rasprodaje imovinu firme, a za plaće i doprinose svojih radnica nema novca. Znamo da je on taj novac izvlačio iz uzora i Hrvatske, jer taj isti gospodin ima i u Americi više apartmana, a moguće i drugih firmi i računa van Hrvatske. Sam Bog zna koliko on toga ima. I isto tako bojimo se da istine izbjegne pravdi, a mi želimo od njegove imovine da se naplatimo i mi i država. Šučur spočitava Orešaru poticaje koje je 2008. i 2010. dobio od države radi poteškoća u poslovanju, a radnice uzora već pola godine ne primaju plaće. Novac potrošio uz napređenje firme sigurno nije. 2010. godine ponovo isti traži poticaj zbog poteškoća u poslovanju. I planira time anulirati dug državi za poreze i prireze koje nije plaćao. Znači, uzima novac od države i ponovo s tim novcem plaća državu. Komu to daje? Šučur kaže kako Orešar danas negira dug od oko 900.000 eura hotela Novi Vinodolski prema uzoru. Smatra kako stečajem želi izbjeći taj dug, te kako bi 60 radnica poslao na ulicu, a 45, kako kaže, bi zajedno sa partnerom Grbićem nagradio radom u novoj firmi koja ne bi preuzela zakonske obveze. Do sada je, kako kaže sindikalna povjerenica, uzoru nanesena šteta od 5 milijuna eura, ali vjeruje u pravdu, vjeruje u sud, te da na pitanje o sudbini radnica uzora odgovara. Da će dalje raditi, radnica je uvijek da rade. Mi ćemo i dalje raditi. Što se rada tiče, to je naša sudbina. A kako će završiti Bruno Zvonimir Orešaj, ne znam, to mi je zanimljivo pitanje. Radnice uzora su, podsjetimo, 11. veljače podnijele zahtjev za pokretanje stečaja. Na taj način žele među ostalim potaknuti Trgovački sud na što hitnije imenovanje stečajnog upravitelja, jer je to prema njihovu mišljenju jedini način da tvrtka barem nekako nastavi funkcionirati.